Više od 200 izlagača svoje proizvode predstavilo na 14. sajmu gospodarstva koji se održao u sportskoj dvorani Srednje škole Ban Josip Jelačić u Zaprešiću od 12. do 14. listopada. Sajam gospodarstva tradicionalno se održava u sklopu proslave Dana grada Zaprešića. Sajam su svečano otvorili ministar poduzetništva i obrta Gordan Maras, zagrebački župan Stjepan Kožić, zaprešički gradonačelnik Željko Turki, predsjednik obrtničke komore Zagreb Ivan Obad. Ministar Maras prošle godine prvi je put bio na sajmu u Zaprešiću, te je prema vlastitim riječima ostao ugodno iznenađen količinom kvalitetnih projekata i proizvoda brojnih obrtnika i poduzetnika. Drago mu je da se tradicija zaprešičkog sajmovanja nastavila, te je uvjeren da sajam ima svjetlu budućnost. Ja ću reći da već ove godine mali i srednji poduzetnici i obrtnici su biti prvaci, šampioni, jer oni ove godine nisu pali generalno po prihodima, nisu izgubili radna mjesta. Mi ove godine imamo 14.000 radnih mjesta više nego što je prošle godine u isto vrijeme bilo u obrtu, poduzetništvu, malom i srednjem, i to govori da je u biti ovo, ja bih rekao, najžilaviji dio gospodarstva, ali onaj koji se prvi počeo oporavljati. Industrija je nešto pala, ali mogu reći da svi oni analitičari koji su pretpostavljali da će pad u Hrvatskoj BDP-a biti još i veći, upravo malo i srednje poduzetništvo je taj trend smanjilo i zbog toga imamo bolje rezultate nego što su mnogi očekivali. Ministar se u svom govoru dotaknuo i budućnosti hrvatskih obrtnika, odnosno promjena koje ih očekuju sljedeće godine. Sljedeća godina nam donosi mnoge izazove, donosi nam ulazak u Europsku uniju, donosi nam nova tržišta, donosi nam i nestanak granica, pa i ova suradnja gospodarska sa našim susjedima, Slovenijom, Italijom, Austrijom, gdje mnogi naši obrtnici i izvoze i rade određene zajedničke projekte, bit će još, ja bih rekao, i efikasnija i sa manjim troškovima. Samo na carine i špedicijske troškove naš izvoz prema primjerice Sloveniji bit će za 160 milijuna eura konkurentniji nego što je to bio u ovoj godini dok nismo u Europskoj uniji. Prisutne je pozdravio i predsjednik Obrtničke komore Zagreb. Posebna mi je čast danas biti ovdje po nekoliko puta na ovom sajmu, 14. sajmu Zaprešića kojeg podržava Obrtna komora Zagreb. Imali smo sajmove i onda kad nismo imali svoje ministarstvo, a sada imamo veliku čast da imamo i svoga ministra obrta, i vjerujem da ste primijetili u zadnjih godinu dana veliki pomak u obrtništvu, naročito u zakonima oni koji su pred nama i koji će se rješavati putem ministarstva i putem vlade. Bili smo na stand-by nekoliko godina bez ministarstva, a sada ipak veliki pomak, i ovo je rezultat da i današnji dan i svi sajmovi koje mi obilazimo su tako značajno posjećeni i da dolaze konačno do izražaja. Sajam u Zaprešiću je jedan od uglednih sajmova, a Obad je ponosan što je predsjednik komore koja ima 15 udruženja koja organiziraju ovakve sajmove. Naime, ovakvi sajmovi mjesta su na kojima obrtnici mogu pokazati svoje proizvode i delicije, ali i dokazati da su potreban segment u društvu i da ih ima 90.000 u Republici Hrvatskoj, odnosno 22.000 u županiji. Bi želio da do godine budemo u većem broju, da uz naše ministarstvo i ostale naše resore u vladi ostvarimo one naše zakone koje smo precrtali pred sebe, da dođemo do naših ciljeva, da zaštitimo naše obrtnike. Nama ništa drugo nije cilj nego da štitimo naše obrtnike, da preko vaših asocijacija obrtničkih se obratite i da tražite svoja prava. Više o samom sajmu rekao nam je predsjednik udruženja obrtnika Zaprešić. Na ovom sajmu ima preko 200 izlagača. 14. godina, dobro, možemo reći da nam je to već postala rutina. Bilo je problema kad smo počeli, ali sad je 14. sajam, već nam je to. Nemamo dovoljno prostora, inače bi bilo još više izlagača, ali smo morali ih otkazati jer nemamo kam ih metnuti.
S obzirom na to da smo razgovarali neposredno nakon otvorenja sajma, predsjednik udruženja obrtnika Zaprešić otkrio nam je svoja očekivanja vezana uz broj posjetitelja sajma. Valja napomenuti da je ulaz za posjetitelje bio u potpunosti besplatan. Jel možete vjerovati da ovom na malom sajmu, na ovakvom relativno malom sajmu imamo između 20 i 25 hiljada posjetioca. Danas je to ovak, ali na večer budete vidjeli sutra i nedjelja, to je sve puno. Jedva hodate tuda. Tako da je posjećenost ovog sajma jako dobra. Kako smo s Ermakorom razgovarali na štandu njegovog obrta, pojasnio nam je što je odlučio prezentirati na sajmu. Malo teško za ljude, jer ovo je sve stručna stvar, ali recimo vidite ovaj zaustavljač plamena, to je jedini proizveden u jugoistočnoj Europi, a i ovo, ja sam jedini proizvođač u jugoistočnoj Europi ovih uređaja. To su vam uređaji u naftnoj industriji gdje na rezervarima zaštita za rezervare, za prostore ugrožene plinom i tak. Evo ga, tu vidite gore ispitivanje tih uređaja. Ove uređaje za EX agenciju sam ja napravio, da se može to kod nas ispitivati. Inače sam ja moral to ići ispitivati u Češku, a sad se to može i kod nas ispitivati. I radimo ispitivanja ovog uređaja i svih drugih uređaja, jer ti svi uređaji moraju biti od EX agencije ispitani. Ne mogu se ugraditi na rezervare i uopće se ne mogu ugraditi u naftnoj industriji bez atesta Europske unije. Gradonačelnik Zaprešića Željko Turk, rekavši da sve može propasti, ali ovog sajma navek bude, naglasio da on nije samo prostor izlaganja, već prostor druženja i zajedništva Zaprešića i okolnih općina. On je zapravo postao i brend Zaprešića i gotovo je neozobilazan put, a kada je riječ o danima grada, mene veseli da je ove godine preko 200 izlagača, to govori da je u gospodarstvu u vrijeme recesije ovdje u Zaprešiću imao svoju budućnost. Rekao bi još nešto da osim samog grada i svih općina, ima ih 7 u okviru ovog zaprešićkog kraja, zajedno sa izlagačima i županije, dijelom iz inostranstva, govore o tome ipak o snazi ekonomije u našem prostoru, a veseli me da već tradicionalno i Zagrebačka županija i nadležna ministarstva ovo to je događaj prati. To samo po sebi govori da ova manifestacija je prirodnog karaktera, ali u svom značaju i puno više od toga, kao što ima svoju sadašnjost i današnjost, ima i svoju budućnost. Grad Zaprešić već tradicionalno sudjeluje u organizaciji ovog sajma, ali i pomaže zaprešićkim obrtnicima raznim mjerama. Već tradicionalno grad se je već pre 14 godina uključio u suorganiziranje, dakle sufinancira dobar dio troškova izlaganja na samo štandevima, ali isto tako kroz mjere poticaja, smanjivanje bankovnih kamata, poticanje poduzetništva kroz izlaske na sajmovima i razne druge mjere pokušava gospodarstvenici ovoga kraja pomoći ova vremena koja su pred nama, imajući u vidu i nešto novo, a to je dolazak Europske unije koja sa sobom neupitno nosi dobro i mogućnost izlaska na EU tržišta, ali jasno nosi i konkurenciju svi oni koji žele ovdje u Hrvatskoj prodavati svoje proizvode. Gradonačelnik Turk složio se s konstatacijom ministra Marasa kako su obrtnici razlog zbog kojeg ekonomska situacija u Hrvatskoj nije još i teža. S obzirom da sam i sam prije bavljenja politikom prije 20 nešto godina krenuo u privatne vode, usuđujem se reći da je malo i srednje poduzetništvo kičma prirodnog gospodarstva ove države. Nije to samo naš proizvod i svijet tako misli. Zaprešićki kraj i zaprešićke obrtnici tome su dokaz. Župan Zagrebačke županije osvrnuo se na ulogu koju igraju ovakvi sajmovi. 14. put po redom, znači sajam koji ima već značajnu tradiciju, sajam poduzetništva i obrtništva, čini mi se da su takvi sajmovi izuzetno bitni, jer na najdirektniji način obrtnici i poduzetnici mogu pokazati oni čime se bave. Znači proizvodnju koju imaju, usluge koje nude, i ja se nadam da će i poslije ovog sajma biti sklopljenih određenih ugovora i da će izlagači od toga imati i određene koristi. Evo, ovaj sajam je već postao i međunarodni, što znači da imamo izlagače iz Brežica, iz Republike Slovenije. Tradicija postoji, evo, pomoć grada, ali i pomoć županije oko organizacije i u financijskom smislu također postoji, ali Zagrebačka županija niz godina našim obrtnicima i poduzetnicima pomaže, i to meni se čini značajna sredstva. Evo, tih 10 godina preko 170 milijuna kuna bespovratnih za razne programe, za nove proizvode, novu tehnologiju, za subvenciju kamata.
ono što mi se čini izuzetno bitno za poduzetničke zone, samo ove godine 5 milijuna kuna za poduzetničke zone. I čini mi se da su ipak naši poduzetnici, bez obzira na recesiju, na složene uvjete gospodarstva, žilavi, da se drže i da, evo, idu naprijed. Na sajmu su sudjelovali izlagači svih profila, od velikih proizvođača preko manjih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava do raznih udruga. U Zaprešić su došli i obrtnici iz Udruženja obrtnika Sesvete. Pa Udruženje obrtnika Sesvete u zadnje vrijeme, kao i sva ostala udruženja, malo stagnira sa otvaranjem obrta. Od 1600 od prije 3-4 godine već smo na 1200 i nešto obrtnika. Međutim, pokušavamo preživjeti. Što se samog sajma tiče, mi smo ovdje od prvog dana, doduše nekad smo imali duplo veće prostore izlagački i više su se isticali proizvodni obrti. Danas, kako vidite, to su nekakvi ukrasi i uglavnom proizvodi za svaki dan. A ono što je vezano za veliko gospodarstvo, toga ima, nažalost, premalo. Jer sami znamo, veliko gospodarstvo praktički stoji. A dok nema velikog gospodarstva, mi mali nemamo za koga raditi. Posebno građevinari, oni su jako, jako ugroženi. Udruženje obrtnika Sesvete postoji od 72. godine, 1972. godine. Ima negdje oko, samo malo, negdje oko 1000 obrtnika ima. Što novi, što starih, ne. Ja sam relativno novi obrtnik, pošto 10 godina sam u obrtništvu i bavim se nakitom, a inače sve moguće obrtnici su zastupljeni baš u udruženju obrtnika Sesvete. O problemima s kojima se susreće udruženje obrtnika Sesvete više nam je rekao njegov predsjednik. Udruženje Sesvete je, što se tiče lokalne uprave, jako u lošoj poziciji, jer mi praktički lokalnu upravu nemamo. Mi smo gradska četvrt. Gradska četvrt praktički nema nikakva sredstva i oni bi najradije da mi kao udruženje njih pomažemo, a ne oni nas. Iako su naši obrtnici jako aktivni. Međutim, na nivou lokalne uprave, na nivou gradske četvrti, jako, jako malu podršku imamo. Imamo 70-80 frizera. Mi praktički nemamo gdje održati nekakvu reviju. A podršku od grada i lokalne uprave dosta slabo. Zdenko Bučec, vlasnik obrta BZ, pokazano mi je što se može vidjeti na njegovom štandu. Na štandu se može vidjeti nakit od poludragog kamena, od bisera, od svega, inače to je bižuterija, rađemo po narudžbi i Cijene su popularne, ne mijenjamo i 10 godina već, tako da stvarno su popularne. Naušnice su recimo, na primjer, 30 kuna već 10 godina, ogrlice su imao 60 kuna pa do 300 kuna, sve ovisi kakav je materijal. Na sajmu se predstavio i obrt Lalić iz Zagreba. Mi postojimo 20 godina, zadnjih 8 godina se bavimo izradom maketa. Inače, osnovna djelatnost nam je sitotisak, znači grafička struka. Međutim, situacija nas je natjerala da se malo proba nešto novo, pa smo probali makete i evo vidjeli smo da ide. Interesantno je. Evo, njih imate i na sajmu. Kako vam se kreću cijene? Pa cijene su od recimo 40 kuna do 160 kuna, zavisi ovi solarni modeli koji su malo zahtjevniji. Je li ovo prvi put da ste na ovom sajmu? Ne, ovo nam je peti puta. I jako nam je lijepo, pa se zato i vraćamo. Krunoslava Kuljiš je slikarica na svili, koja za sebe kaže da je potpuni amater, koji je kroz iskustvo došao do nekih spoznaja, jer njena struka nema veze s umjetnošću. Ona je naime inženjer crne metalurgije. Godinama već radim, imam tu čast i zadovoljstvo da su moji radovi otišli po svijetu kao državni pokloni, da je Hrvatska sa 12 mojih modela otišla u Japan, u Tokio i Kobe. Bila je zapravo to prva izložba samostalne Hrvatske u Japanu. Dva su kostima, evo, imala čast biti pred japanskim carskim parom.
Ja uvijek pri tome mislim da nije bio samo moj taj slikarski rad u pitanju. Odluka da Hrvatska izađe sa tom serijom modela bila je i u vrhunskom radu naših Schneiderica. Valentina Jurković na sajmu je prezentirala proizvode iz svoje domaće radinosti. Na sajmu se mogu vidjeti prvenstveno dječje pregačice po cijeni od 30 kuna. Dakle, pregače za odrasle, vrlo lijepe, unikatne, 40 kuna. Prigodna srca za svaku prigodu sa raznim natpisima. Ukrasi za boce. Tabletići svih veličina, rukom rađena čipka, mojom rukom rađena. Razni podmetači, mali stolnjaci, hvataljke, praktične, vrlo praktične. Jedna od udruga koje su sudjelovale na sajmu je Centar za mladež Zaprešić. Centar za mladež Zaprešić je udruga, neprofitna organizacija koja sljedeće godine slavi 15 godina svoga postojanja. Naše aktivnosti usmjerene su na djecu i mlade. Pružamo niz kvalitetnih projekata i programa u koje se djeca mogu uključiti tijekom školske godine, ali i za vrijeme školskih praznika. A ovdje na sajmu, znači, nudimo djeci niz igraonica i radionica kreativnog tipa, društvenih igara. Djeca koja su došla na sajam mogla su kvalitetno i kreativno provesti svoje vrijeme, a centar već godinama sudjeluje na ovom sajmu na kojem se našao i mali štand muškog rukometnog kluba Zaprešić. Na našem štandu se može saznati kada su utakmice, kad se djeca mogu učlaniti u klub, prijamo 2000. godište i mlađe. I možemo, prezentiramo klub u biti. Klub postoji od 1990. godine pod ovim imenom. A postoji inače od 50. godine prošlog stoljeća, tako da i neki rukometaši kao Špoljarić, Kelentrić i su igrali za naš klub.